Povijest četvrtkom. Studeni je 1941. godine. Kod sela Borodina, smještenog 124 km zapadno od Moskve, zaustavila se kolona vozila u kojoj je bio feldmaršal vojske nacističke Njemačke, Wehrmachta, Günther von Kluge. Feldmaršal i njegova pratnja, svi odjeveni u teške vojne šinjele, feldmaršal je imao i okovratnik od krzna, došetali su se preko polja pokrivenog snijegom do jednog spomenika i pored njega pozirali za fotografiju. Na toj fotografiji von Kluge je u pratnji tri časnika stajao pored spomenika na kojemu je pisalo na ruskom jeziku i ćiriličnom pismu ovaj tekst. 26. kolovoza 1912. godine 37. pješačka pukovnija Nežensky i njezinog kraljevskog veličanstva velike vojvotkinje Marije Pavlovne postavila je ovaj spomenik svojim slavnim precima 37. pješačke pukovnije Nežensky i njezinog kraljevskog veličanstva velike vojvotkinje Marije Pavlovne, koji su 28. kolovoza 1812. godine herojski obranili domovinu tijekom bitke kod Borodina. Kolovoza 1812. godine kod Borodina oko 120 tisuća ruskih vojnika pod zapovjedništvom generala Mihajla Kutuzova sukobilo se s oko 130 tisuća francuskih vojnika pod zapovjedništvom cara Napoleona I. Bitka je bila krvava, počela je u 6 ujutro, a završila je dolaskom noći. Ruska vojska imala je oko 40 tisuća mrtvih i ranjenih, francuska oko 30 tisuća. Ostaci Kutuzovljeve vojske povukli su se pod okriljem noći, a Napoleon je tjedan dana nakon Borodina ušao u Moskvu. Tamo se nije dugo zadržao, ruski dvor i vojska povukli su se, a Moskvu spalili i Napoleon je sa svojom vojskom morao krenuti na dugo povlačenje iz Rusije. Ruska vojska progonila je Napoleonovu vojsku i napokon ju otjerala iz Rusije. U studenom 1941. godine von Kluge sa svojim časnicima došao se fotografirati pored tog spomenika kod Borodina u znak trijumfa. Wehrmacht ne samo da je došao do Borodina, već je grupa armija Centar, u čijem je sastavu bila i 4. armija kojom je zapovjedao von Kluge, nadirala prema samoj Moskvi. Von Kluge, njegova pratnja, vrhovno zapovjedništvo njemačkih oružanih snaga, nacistički vođa Adolf Hitler, svi su se oni nadali da će uspjeti u onome u čemu Napoleon nije, da će ući u Moskvu i tamo ostati. Lipnja 1941. godine u 3 sata i 15 minuta njemačka vojska počela je topničko bombardiranje glavnih točaka na kojima je ona trebala prijeći njemačko-sovjetsku granicu i krenuti u napad na Sovjetski savez. Nakon baražne vatre u napad su krenule oklopne i motorizirane divizije, udarna šaka Wehrmachta. Nad njemačkim trupama koje su kretale u napad, zrakoplovi Luftwaffe letili su u napad na sovjetske aerodrome. Tako je počela operacija Barbarossa. David Stahel u knjizi Bitka za Moskvu ovako opisuje prodor njemačke vojske u Sovjetski savez. Ofenziva prema Moskvi bila je zadnja u nizu bitaka koje je grupa armija Centar vodila nakon lipnja 1941. Put uništenja počeo je dvotjednom bitkom za Minsk, uslijedila je dvomjesečna bitka za Smolensk, a onda mjesec dana borbi u Ukrajini u bitci za Kijev. Čak i prije bitke za Moskvu broj mrtvih, ranjenih i nestalih u nacističko-sovjetskom ratu brojio se u milijunima. Bilo je to ratovanje u kolosalnim razmjerima i to nije bilo neznano njegovim sudionicima. Njemački vojnik Kurt Vogler napisao je u prosincu 1941. u pismu kući neposredno prije smrti ove riječi. Svijet je vidio mnoge velike ratove, ali vjerojatno nikada nije bilo rata u povijesti koji se može mjeriti s onim koji upravo traje u istočnoj Europi. To je točno ne samo kada je u pitanju veličina, prostire se na stotine kilometara aktivne fronte, golemom prostoru na kojem se odvijaju bitke u kojima se sukobljavaju milijunske vojske, već i po metodama i načinu same borbe. Nalet njemačke vojske na Moskvu, kojim je trebala završiti operacija Barbarossa, trebao je biti vrhunac. Ulaskom u Moskvu i uništenjem zadnjih organiziranih trupa Crvene armije trebalo je uništiti i Sovjetski savez.
16. rujna 1941. godine feldmaršal Fedor von Bock, zapovjednik grupe armija Centar, odobrio je operativnu direktivu za zauzimanje Moskve. Operacija je dobila ime Tajfun. Roderick Braithwaite u knjizi Moskva 1941. Grad i njegovi ljudi u ratu piše. Tri pancer grupe trebale su predvoditi napad. Treća, koja je bila povučena iz naleta na Leningrad, trebala je voditi napad na sjeveru. Četvrta je trebala pritisnuti u centru. Guderijenova druga pancer grupa trebala je udariti s juga, nakon njezine pobjede u Ukrajini. Von Bock okupio je skoro 2 milijuna ljudi, tri armije, tri pancer grupe i 78 divizija. Nasuprot njima bilo je 1.250.000 sovjetskih vojnika, organiziranih u tri fronte. Briansku frontu pod Jeremenkom, zapadnu frontu u sredini koju je Konjev preuzeo od Timošenka i novu rezervnu frontu pod Buđonijem. Sve u svemu 84 streljačke divizije, tenkovska divizija, dvije motorizirane streljačke divizije, 9 konjičkih divizija i niz manjih formacija. Tridesetog rujna Wehrmacht je napao. Tenkovi druge pancer grupe pod zapovjedništvom generala Heinza Guderijana napali su u pravcu Orela, grada na rijeci Oki, važnog željezničkog čvorišta udaljenog 380 km od Moskve. Stotine kilometara duga fronta prema Moskvi ponovno je bila u pokretu. Stotine tisuća vojnika ponovno su bile u borbi. Stotine tisuća civila pokušavalo se skloniti pred njemačkim naletom. Među njima je bio i Vasilij Grossman, književnik i ratni dopisnik lista Crvene armije Crvena zvijezda. On se u povlačenju sklonio kod Tule, u kući starice čiji je sin bio na bojištu. Roderick Braithwaite piše. Starica je rekla Grossmanu: vrag mi je došao prošle noći i zabio panđe u moju ruku. Počela sam se moliti, neka Bog ponovno ustane i neka njegovi neprijatelji budu raspršeni. Vrag se na to nije obazirao. Onda sam mu rekla, odlazi, i on je tada nestao. Grossman je bio duboko dirnut. Ako budemo pobjednici u ovom strašnom, brutalnom ratu, bit će to zbog toga što duboko u našoj naciji imamo ljude s takvim velikim srcima i dušama, ljude koji se ne štede poput tih starica, majki, sinova koji u svojoj velikoj jednostavnosti polažu živote za prijatelje, jednostavno i velikodušno kao i ta siromašna starica iz Tule, koja nam je dala svoju hranu, svjetlo, ogrjev i sol. Njih je šačica, ali oni će pobijediti. Cijeli listopad njemačka vojska probijala se prema Moskvi. Od samog početka napad na Sovjetski savez pokazao se drugačijim od ratovanja u Poljskoj ili na zapadu Europe. Wehrmacht je napredovao duboko u Sovjetski savez, ali to je napredovanje skupo plaćao. Crvena armija borila se grčevito i uporno, tako je bilo i pred Moskvom. Početkom studenog, grupa armije Centar zauzela je 800 km dugu frontu, koja se u luku protezala prema Moskvi. Druga armija pod zapovjedništvom feldmaršala Maksimilijana von Weissa spremala se zauzeti Kursk. Bio je to najjužniji položaj grupe armije Centar. Sjeverno od nje Guderijanova pancer grupa, sada preimenovana u drugu pancer armiju, dovršila je prodor od Orela do Tule, koja je bila udaljena 190 km od Moskve i ona je trebala udariti prema samoj Moskvi s juga. Klugeova četvrta armija, u kojoj je bila i Hepnerova četvrta pancer grupa, došla je do Taruse i Volokolamska. Na krajnjem sjeveru grupe armija Centar bila je deveta armija pod zapovjedništvom generala Adolfa Strausa, u kojoj je bila i treća pancer grupa, koja je uspjela zauzeti Kalinjin, koji je bio 160 km udaljen od Moskve. Svi ti uspjesi skupo su plaćeni. David Stahel u knjizi Bitka za Moskvu donosi riječi koje je zapisao njemački vojnik Hans Jürgen Hartmann početkom studenog. Čak i ako nitko o tome ne govori, kad god mislimo o napredovanju prema Moskvi, svi osjećamo težak teret koji pritišće dušu. Znamo iz Wehrmachtovih izvještaja gdje su ugrubo naše trupe i gdje će biti Schwerpunkt, točka koncentracije, ali sve u svemu dok gledam na istok i vidim sive, prijeteće studenačke oblake kako idu na nas, bojim se da smo postali prerastegnuti. Do
Dok su u njemačkom zapovjedništvu počeli osjećati da Moskva nije na dohvat ruke, 6. studenog 1941. na Crvenom trgu u Moskvi održana je parada u čast 24. obljetnice Oktobarske revolucije. Snijeg je počeo padati dok su Staljin i sovjetsko vodstvo gledali kako defiliraju trupe. Prvi su pored Staljina prošli kadeti topničke škole iz Krasina, zadnji su prodefilirali tenkovi. Kada je završila parada, trupe su otišle u obranu Moskve. Prije početka parade, Staljin se obratio okupljenim vojnicima i građanima. Na kraju govora rekao je ove riječi. Cijeli svijet gleda u vas, jer vi ste ti koji mogu uništiti pljačkaške vojske njemačkog osvajača. Porobljeni narodi Europe gledaju na vas kao na osloboditelje. Budite vrijedni svoje misije. Rat koji vodite, rat je oslobođenja. Pravedan rat. Zadnje riječi koje je Staljin uputio prije početka parade bile su ove. Smrt njemačkim okupatorima. Nakon toga Crvenim trgom prolomio se uzvik ura, a onda su topovi počeli sa svečanim plotunima. Nakon toga krenula je parada. Nakon parade trupe su otišle izravno u obranu Moskve. Operacija Tajfun trebala je dokrajčiti sovjetsku vojsku i sovjetsko vodstvo. U tome ona nije uspjela. Vojska koja je trebala biti dokrajčena nanijeće prvi veliki poraz njemačkoj vojsci. O tome govorimo u sljedeće dvije emisije Povijesti četvrtkom. Naš sugovornik je docent dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Priča o operaciji Tajfun počinje u srpnju 1941. kad je Wehrmacht kod Smolenska okružio veliku skupinu divizija Crvene armije. Zapravo, da bismo mogli razumjeti što se to dogodilo u srpnju, moramo se vratiti još i prije Barbarose na dva činioca. Prvi je posljedice Staljinovih čistki za Crvenu armiju, znači od 36. do 39. A drugo, sukob između Hitlera i generala oko krajnjeg cilja djelovanja u Rusiji. I B, činjenica je zapravo cjelokupna priprema Barbarose je bila izvedena jako, jako površno. Zasnivala se na pretpostavkama koje su se pokazale netočne, posebno o tome da će Crvena armija biti uništena u tim graničnim bitkama, znači lipanj i srpanj, a poslije toga da će ostaci biti pobrani u jednoj velikoj operaciji. I podcijenjena je još i spremnost dakle stanovništva da brani zemlju bez obzira na krvavi Staljinov režim. Smolensk, operacija kod Smolenska zapravo je predstavljala sovjetsku pobjedu. Sve do negdje 90. godina prošlog stoljeća analize su govorile da je to bila velika njemačka pobjeda u kojoj su uništene strahovito velike sovjetske snage. Međutim, zapravo to nije bilo točno. Smolensk je predstavljao prvi koordinirani pokušaj zaustavljanja njemačkog prodora prema Moskvi. Kod Smolenska cilj nije bio dakle potisnut, nego samo zaustaviti Wehrmacht. To je bilo dakle u skladu sa sovjetskom doktrinom duboke operacije, globoka operacija. Dakle, prebacivanje nakon što se postigne prodor, dobro, bilo bi nagli prodor prema pozdravnim protivnikom, međutim, ovdje je bio cilj samo zaustaviti dalje napredovanje zbog situacije u kojoj je bila Crvena armija, oslabljena čistkama, nepopunjena iskusnim ljudima i još k tome, još uvijek naoružena zastarjelim naoružanjem, jer je operacija Barbarossa započela u trenutku kada se tek Crvena armija počela prenaoružavati i došlo je do logističkog kaosa tada. Sovjetski protunapad počinje 6. srpnja. Bitke će trajati sve do 16. srpnja kad je Smolensk zauzet. Međutim, činjenica je bila ta da su Njemci jako krvavo platili tu operaciju i sovjetska strana je zapravo postigla svoj strateški cilj. Dakle, grupa armija Centar morala se odmoriti, ona više nije mogla napredovati. Čak iako su generali Guderian i Hoth želi nastaviti napredovanje prema Moskvi, pa čak su i počeli, ali feldmaršal Kluge je jasno rekao da se mora prvo završiti potpuno uništenje okružene 16. i 20. sovjetske armije kod Smolenska. Činjenica je bila, Rusi su imali strahovito velike gubitke, 759 tisuća ljudi, od toga 180 tisuća ubijenih, 273 ranjenih i 300 tisuća zarobljenih, ali i njemački gubici su bili značajni, 135 tisuća ljudi, od toga 29 tisuća ubijenih, 100 tisuća ranjenih i ostatak je nestao u akciji. Prema tome,
Smoleske stvorio vrijeme, a što još najvažnije, poslije Smoleska je ponovno izbio sukob između Hitlera i generala o daljem napredovanju Wehrmachta u Rusiji 1941. godine. Uoči napada nacističke Njemačke na Sovjetski savez, Crvena armija radnika i seljaka, kako je bio puni naziv oružane sile Sovjetskog saveza, pretrpila je dva teška udarca. Prvi se udarac dogodio 1937. godine, kada je sovjetski sigurnosni aparat, prema Staljinovom nalogu, krenuo u napad na časnički kadar Crvene armije. U kolovozu 1936. počelo je prvo namješteno suđenje, na kojemu su glavni optuženici bile vođe Oktobarske revolucije, Grigorij Zinovjev, Lev Kamenjev i Ivan Smirnov. NKVD, Narodni komisarijat za unutarnje poslove, pod vodstvom Genriha Jagode, fabricirao je optužbe, uglavnom za špijunažu i izdaju, uhapsi optužene i oni su po kratkom postupku na namještenom suđenju osuđeni u pravilu na smrt ili na dugogodišnju robiju. Suđenje skupini na čelu sa Zinovjevom i Kamenjevom otvorilo je takozvanu veliku čistku, koja je 1937. počela i u Crvenoj armiji. Tada je na čelu NKVD-a bio Nikolaj Ježov. Jagoda je i sam postao žrtva čistke. Posljedice čistke u Crvenoj armiji ovako opisuje Chris Bellamy u knjizi Apsolutni rat. Crvena armija izgubila je stotine svojih najsposobnijih časnika u čistkama od 1937. U njima bit će upamćeno oduzeto joj je 3 od 5 maršala, uključujući Tuhačevskog, koji je tada bio vjerojatno najbriljantniji vojni um u Sovjetskom savezu, možda i na svijetu, jedinog višeg sovjetskog zapovjednika koji je imao iskustvo vođenja vojske u napadu na stranu zemlju. Čistke su također uklonile 13 od 15 armijskih zapovjednika, 50 od 57 zapovjednika korpusa, 154 od 186 zapovjednika divizija i 401 od 456 pukovnika. Sve u svemu 25.000 časnika. Ako bi se ti odnosi primijenili sada na profesionalne oružane snage, prema riječima jednog iskusnog generala, ne biste imali dovoljno časnika da vode trgovački štand. Drugi udarac Crvenoj armiji uoči napada nacističke Njemačke bio je težak neuspjeh u zimskom ratu protiv Finske, koji je počeo u studenom 1939. godine. Sovjetski savez tražio od Finske teritorijalne ustupke te korištenje baze na otoku Hanko. Finska je to odbila i Crvena armija je napala. Veličinu neuspjeha Crvene armije u zimskom ratu ovako opisuje John Erickson u knjizi Put prema Staljingradu. Više od 1 milijun ljudi, planine streljiva, labirinti topova, moćne oklopne formacije, podržani od brojčano znatne zračne sile, pretrpjeli su od ruku finske vojske koja nikada nije brojila više od 20.000 ljudi neuspjeh, poniženje, pa čak i uništenje. U ranim fazama borbi sovjetske formacije rascijepljene su u malene džepove i onda uništene. U prosincu 1939. 44. streljačka divizija razvučena u kolonu dugu 5 milja, dok je podržavala 163. streljačku diviziju, doslovce je od finskih pokretnih skupina sasječena na komade. Rezultat toga bio je gadno bojište kod Suomussalmia. Sovjetske kolone poslane u pomoć okruženima i same su okružene. Pustošenje je bilo takvo da je u prosincu 1939. potpuno reorganizirana invazija na Finsku. Finska je morala u ožujku 1940. pristati na sovjetske uvjete, ali prizori iz zimskog rata nisu bili nezamijećeni. Wehrmacht pak nije imao takvih problema. Uoči napada na Sovjetski savez, oružane snage nacističke Njemačke u munjevitom ratu zauzele su Poljsku, Dansku, Norvešku, Francusku, Belgiju, Nizozemsku, Luksemburg, te i zapadne Europe izbacile britanski ekspedicijski korpus. Ali Wehrmacht imao problema s ciljevima koje je trebalo postaviti u pohodu na Sovjetski savez. Oko konačnog cilja, dakle kampanje Wehrmachta 1941. godine u Sovjetskom savezu, postoje sukob kada je Hitler donio 21. srpnja 1940. godine odluku o početku planiranja operacije, mada još nije donesena odluka o samom pokretanju. To će tek biti pri kraju 1941. godine kada je propao zadnji pokušaj Hitlera da se dogovori sa Stalinom oko podjela interesnih sfera u istočnoj Europi, jer je Hitler želio usmjeriti Stalina prema Indiji, prema Bliskom istoku.
istoku, a Stalin je, naravno, to je klasična ruska velika strategija stoljećima, htio pod svojom kontrolom imati najveći dio istočne Europe. Dakle, tada je Hitler jasno rekao da će se pobjeda morati postići u roku od 5 mjeseci kako bi se izbjegle posljedice ruskog zime i smanjila mogućnost američke i britanske intervencije. I sada je 1. kolovoza, dakle, načelnik vrhovnog zapovjedništva kopnene vojske, general Halder, dao zadatak planiranja kampanje generalu Marksu, načelniku stožera 18. armije, koji je prvobitni plan predvidio dvije armijske grupe. Prva će napredovati prema Moskvi, a druga prema Kijevu. Poslije taj plan dopunjen sa mogućnošću pomoćnog napada, ali ne u snage armijske grupe, prema Leningradu, dakle na sjeveru. Dakle, osnovni cilj je bio zauzimanje Moskve i to je bilo, dakle, ideja Wehrmachta, zapovjedništva Wehrmachta, dakle Moskva prva, a tek posle bi sjeverna armijska grupa skrenula prema jugu, napredovala prema Kijevu, spojila se sa južnim snagama i napredovala dalje prema Ukrajini. Moskva je, dakle, određena kao primarni strateški cilj te operacije. Zašto su njemački generali htjeli ići prema Moskvi? Zato što su mislili da će na taj način jednostavno prisiliti crvenu armiju ili one ostatke koji će ostati nakon prvih bitaka, da bude na jednom mjestu da bi mogli kompletno uništiti i time će zapravo biti rat završen, jer to je bila druga velika greška, dakle, njemačkog planiranja. Oni su mislili da će uništenjem crvene armije doći automatski do pada kompletnog režima Staljinovog i da će poslije toga samo pobrati, dakle, trule jabukice, ono što je ostalo. A istovremeno je strahovito podcijenjena, dakle, snaga crvene armije. Kako se bližio 22. lipnja, tako su se sređivale procjene snage Crvene armije i Sovjetskog saveza. One su na početku tog planiranja i na njegovom kraju podcjenjivale protivnika. I pukovnik Hans Krebs, zamjenik vojnog atašea u Moskvi, i pukovnik Eberhard Kinzel, načelnik vojne obavještajne službe za istok, potvrdili su svojim završnim izvještajima procjenu da je Crvena armija u lošem stanju. David Stahel u knjizi Operacije Barbarossa piše: prema kraju travnja, Kinzel je zabilježio da su procjene snage Crvene armije u miru narasle na 170 divizija, ali da u mnogim divizijama vlada nestašica opreme, posebice topništva. Rečeno je i da vlada nestašica časnika i da pukovnijama zapovijedaju mladi bojnici, a divizijama pukovnici. Krebs je 5. svibnja na povratku iz Moskve dao Halderu izvještaj. Sovjeti, bi rekao, je učinili sve da izbjegnu rat i popustit će u svim pitanjima, osim ako nisu u pitanju teritorijalni ustupci. Izvještaji su samo potvrdili utisak koji je dijeljen u višim krugovima Wehrmachta, da je Sovjetski savez još uvijek zaostala država s velikom, ali nespretnom vojskom, koja nema modernu opremu, uvježbanost i iznad svega vodstvo. Malo je tko u njemačkom vojnom zapovjedništvu i nacističkom režimu razmišljao o masovnoj industrializaciji koja je poduzeta u Sovjetskom savezu, golemoj rezervi vojne i radne snage koje je ta zemlja imala, u mogućnosti centralizirane ekonomije pod vodstvom države da se prilagodi ratnom stroju. Doduše, nisu baš svi u njemačkom zapovjedništvu smatrali da je Sovjetski savez zaostala zemlja sa zaostalom vojskom. General Heinz Guderian, jedan od tvoraca mobilnog ratovanja i zapovjednik druge pancer grupe operaciji Barbarossa, zapisao je još 1937. ove riječi: Rusija ima najsnažniju vojsku na svijetu, kako u broju, tako i u modernosti njezinog oružja i opreme. Rusi imaju i najveću zračnu silu i teže dovesti svoju mornaricu do te razine. Transportni sustav nije dobar, ali naporno rade kako bi ga poboljšali. Rusija ima obilje sirovina i moćnu industriju oružja koja je postavljena u dubinu toga golemog carstva. Prošlo je vrijeme kada Rusi nisu imali instinkt za tehnologiju. Morat ćemo se pomiriti s time da su Rusi sposobni svladati i graditi svoje strojeve. Ali u Wehrmachtu je postojao drugi problem. Nezavisno mišljenje, dovođenje u pitanje riječi koje izrekao Adolf Hitler, suprotstavljanje nacističkom režimu, sve to skoro i nije postojalo u njemačkoj vojsci, pogotovo u njezinom višem časničkom kadru. Generali i feldmaršali nisu dovodili u pitanje dogmu da je Sovjetski savez zaostala zemlja. Tko je glavni u određivanju ratnih ciljeva, pokazalo se i u konačnom određivanju vojnih ciljeva operacije Barbarossa.
Hitler je jasno rekao, cilj mora biti industrijsko područje Ukrajine, dakle region Donbasa, Harkova, plus naravno Ukrajina koja je bila žitnica Sovjetskog saveza. Konačno, dan 18. prosinca 1940. godine, direktivom 21. operaciji Barbarossa, dakle Hitler određuje dan napada, 15. svibnja 1941. godine, međutim to je bilo preuranjeno. Mnogi kažu da je napad na Kraljevinu Jugoslaviju odgodio cijelu operaciju, međutim iskreno rečeno pitanje je koliko je taj napad bitan, jer tada u Rusiji vlada rasputica, odnosno otapanje, padanje kiša i sve je raskvašeno. Sovjetski savez tada nije imao autoputeve kao u Europi i njemački generali su bili šokirani. Ono što je na karti bilo za njih autoput, često je bilo samo skoro pa utabana zemlja. To je bilo posljedica koncepta razvoja prometne mreže u Sovjetskom savezu, gdje je odmah u 20-ima ogromne veličine teritorija odlučila da će primarno sredstvo transporta biti željeznica, a ne automobilski transport. I stvorena su dakle velika čvorišta iz koje bi se željeznicom dovozilo sve i odatle bi se distribuiralo dalje drugim putevima, riječnim ili automobilskim prometom do odredišta. To je ostalo nezapaženo. Zbog toga je ta rasputica pretvorila sve u blato. I ozbiljne analize kažu da jednostavno prije početka lipnja nije zapravo bilo nikakve šanse za pokretanje brzog manevarskog rata kao što su zamislili Nijemci. Međutim, činjenica je sad, plan kampanje dakle formuliran u dvije faze. U prvoj fazi sukoba, dakle velike bitke u graničnim područjima radi uništenja glavnine snaga Crvene armije, a u drugoj fazi bi sad uslijedili duboki prodori oklopnih divizija prema velikim industrijskim centrima i regijama. Sad su osnovljene tri armijske grupe, sjever, centar i jug. Ali tu je sad se jasno vidjelo da je Hitler bio zainteresiran za uništenje dakle industrijskih centara Leningrada na sjeveru te zauzimanja kompletnog Ukrajine na jugu. Dakle, u ovom planu Moskva je bila sporedna, odnosno o konačnom smjeru udara odlučit će se kasnije kada sovjetske snage budu razbijene, a to je baš bila ova bitka kod Smoleska. Smolenski grad u zapadnoj Rusiji smješten je na gornjem toku rijeke Dnjepar i udaljen je oko 400 km od Moskve. Stari grb Smolenska na sebi ima crni top na zlatnim kolima, iznad njega rajsku pticu. Grad se prvi puta u sačuvanim izvorima spominje 863. godine, već je tada bio važno uporište koje je nadziralo promet između rijeka Dnjepar i zapadna Dvina, kao i puteve od istoka gdje će nastati Moskva prema zapadnoj Europi. Nakon što je Moskva postala ključni ruski grad, Smolensk je bio ključ za prilaze sa zapada najvažnijem gradu Rusije. Godine 1812. dva je dana u kolovozu oko Smolenska trajala bitka između Napoleonove i ruske vojske, u kojoj je francuska vojska otvorila put prema Moskvi. Bitka za Smolensk između Wehrmachta i Crvene armije počela je 10. srpnja. Plan njemačke vojske bio je već dobro prokušan. Sa sjevera grad je trebala zaobići treća pancer grupa pod zapovjedništvom generala Hota. S juga je u okruženje grada krenula druga pancer grupa pod zapovjedništvom generala Guderijana. Dvije pancer grupe trebale su okružiti područje oko Smolenska i tamo zatvoriti glavninu snaga Crvene armije. Smolensk je pao 16. srpnja. Bitka je potrajala do 10. rujna. 6. kolovoza kod Smolenska Wehrmacht je zarobio oko 310.000 crvenoarmejaca. Na papiru to je bila golema pobjeda. Ali to je bila Pirova pobjeda. David Stahel piše. Najopsežnija studija njemačkih vojnih gubitaka u Drugom svjetskom ratu zabilježila je da je srpanj 1941. koštao Wehrmacht više vojnika nego bilo koji drugi mjesec na istočnoj fronti do prosinca 1942. i siječnja 1943. te bitke kod Stalingrada. Broj njemačkih mrtvih u srpnju 1941. određen je na 63.099. Na cijeloj istočnoj fronti kretanje njemačkih pojačanja iz zamjenske armije ni na koji način nije pratilo gubitke. Grupa armija Jug imala je do jeseni 63.000 gubitaka, uključujući i ranjene, i dobila je samo 10.000 vojnika u zamjenu za te gubitke. Grupa armija Centar izgubila je 74.500 ljudi, dobila samo 23.000, a 42.000 ljudi koje je izgubila grupa armija Sjever nadomješteno je sa samo 14.000 ljudi.
Teška je bila situacija i s opskrbom. 1. kolovoza zapovjednik grupe Armije Centar, feldmaršal Fedor von Bock, razgovarao je telefonom s glavnim logističarem njemačke vojske, generalom Wagnerom. Bock je Wagneru rekao da se problem s opskrbom streljivom mogao do tada okarakterizirati kao ozbiljan, ali da je on prerastao u nešto što bi se moglo nazvati krizom. Wagner je odgovorio da radi sve kako bi se spriječilo nastajanje krize. Ipak ono što je najviše zaprepastilo kako njemačke časnike, tako i vojnike, bio je uporan sovjetski otpor. General Gotthard Heinrici, zapovjednik 43. korpusa, ovako je opisao borbe južno od Smolenska. Rus je vrlo jak i bori se očajnički. Najgore od svih su bitke u šumama. Posvuda se Rusi iznenada pojavljuju, pucaju, napadaju kolone, transporte, kurire. Rat je ovdje bez sumnje vrlo opak i tome se mora dodati strašne poteškoće s cestama, s golemim prostorom, beskrajnim šumama te jezični problemi. Svi se prošli pohodi usporedbi s ovim čine kao dječja igra. Naši su gubici teški. Okončanje opakih bitaka oko Smolenska nije donijelo olakšanje njemačkoj vojsci. Crvena armija stalno je uspijevala nadomjestiti trupe koje je izgubila. A pred njemačkom vojskom tek je bio prodor prema Moskvi. Kad se vide njemačke reakcije, to je bilo i uvjerenje, dobro, sada smo razbili glavninu snaga Crvene armije. Iako su dakle Guderian i neki generali grupa Armija Centar htjeli napredovati dalje prema Moskvi, Hitler je odlučio da je sad pravi trenutak da se zauzme Ukrajina i sada on skreće većinu oklopnih snaga iz grupe Centar na jug, zato da ubrza napredovanje dakle prema Kijevu i prema sljedećoj odlučnoj bitci, nakon čega bi de facto Ukrajina pala. Posljedica toga je bila na sjeveru da se je onako ne baš lako napredovanje prema Leningradu usporilo. Zašto? Vidite, baš na sjeveru nije bilo takvih spektakularnih okruženja velikih sovjetskih formacija, zato što je to na području Baltičkih republika i Bjelorusije ne baš najpovoljniji teren za oklopno ratovanje. To su, dakle, šume, jezera, rijeke. I iako su recimo Latvija i Litva bile zauzete već u 6. i 7. mjesecu, Estonija je zauzeta tek u kolovozu. U međuvremenu 3 mjeseca su bila dovoljna da se u Leningradu napravi snažna obrana grada, jer Hitler je isto mislio da će Leningrad doslovno biti prvo pregažen, a onda kompletno uništen. Prvobitna naredba rekla je da grad treba doslovno sravniti sa zemljom i pobiti svo stanovništvo, ali za to zapravo kada su krenuli ozbiljni napadi u rujnu, Wehrmacht, dakle grupa Armija Sjever, više nije imala snage i tada je donijeta odluka o opsadi Leningrada. Do kraja rujna Leningrad, ovi kopneni putevi su bili presječeni, međutim preko jezera Ladoga komunikacija nikad nije bila prekinuta i došlo je do 2,5-godišnje opsade Leningrada, taj grad nikad nije pao, ali tu je zapravo nestala ta šansa da dođe do brzog zauzimanja tog industrijskog čvorišta. Na jugu kijevska operacija bila je također izuzetan uspjeh. To su bili strahoviti gubici Crvene armije. Dakle, Rusi su tu izgubili još 759.000 ljudi, ali i Njemci su imali 128.000. Što se je dogodilo? Sada je s jedne strane ipak tokom 8. mjeseca trebalo stati i makar 2 do 3 tjedna se odmoriti. A onda je ipak na kraju sada, kada je zauzeta Ukrajina, a Leningrad ipak okružen, iako ne zauzet, ponovno postala aktualna ova ideja napredovanja prema Moskvi. I sada se Hitler složio sa generalima i odlučio da se sad počnu pripreme za operaciju Tajfun, odnosno za uzimanje Moskve, ali moralo je proći nekoliko tjedana da se Wehrmacht oporavi, a sovjetska strana nije sjedila skrštenih ruku. David Stahel u knjizi o bitci za Moskvu piše da ne može biti rasprave o tome da je nalet nacističke Njemačke na Moskvu bio ljudska nesreća s malo presedana u povijesti. Iza njemačke vojske u naletu ostala su goruća sela i gradovi, tijela poginulih vojnika Crvene armije, civila, konja, nagorjele olupine tenkova i vozila, napuštena oprema. Iza Wehrmachta u naletu slijedile su 4 SS Einsatzgruppe, posebne jedinice za ubijanje,
koje su masovno ubijale Židove, partijske komesare, funkcionare sovjetske države. Sa stotinama tisuća zarobljenih vojnika Crvene armije postupalo se protiv svih odredbi Ženevske konvencije. Takav je rat 30. ožujka 1941. zacrtao Adolf Hitler u govoru stotini izabranih viših zapovjednika Wehrmachta. Hitlerova je naputke svojim časnicima i vojnicima ovako prenio general Erich Heppner, zapovjednik 4. Panzer grupe, jedne od 4 udarne sile operacije Barbarossa. Rat protiv Rusije važno je poglavlje u borbi za postojanje njemačke nacije. To je stara bitka germanskih protiv slavenskih naroda, obrana europske kulture od moskovsko-azijatske poplave i odbijanje židovskog bolševizma. Cilj te bitke mora biti uništenje današnje Rusije i on mora prema tome biti vođen nezabilježenom oštrinom. Svaka vojna akcija mora biti u planiranju i izvedbi vođena željeznom odlučnošću da se potpuno i nemilosrdno istrijebi neprijatelja. Njemačka strana imala je dosta dobre taktičke podatke o snazi Crvene armije u europskom dijelu Sovjetskog saveza, ali zapravo nije imala ništa pouzdano o snazi iza Urala, a posebno onim velikim koncentracijama Crvene armije koje su napravljene prema Japanu. To je taj sukob od Halkengola 1939. godine, kada je Crvena armija pod zapovjedništvom Žukova je uništena cjelokupna jedna japanska armija, i to na takav način da je Japan doslovno u roku 10 dana zatražio prekid neprijateljstava, i to su još bile tamo izuzetno velike snage. S druge strane, podcijenjena je ipak i brzina, dakle, mobilizacije. Tako je već do kraja lipnja u sastav Crvene armije ušlo 5 milijuna i 300 tisuća rezervista. A do 1. prosinca 1941. 194 novih divizija i 84 nezavisne brigade. Međutim, naravno, problem je bio da su te ove nove formacije bile slabo popunjene i vježbane, i tu su se vidjeli činjenice da je tokom staljinističkih čistki 54 tisuće časnika od najnižih do najviših bilo uhvaćeno čistkama. Nisu svi likvidirani. Neki su dobili samo stegovne kazne, neki su čak završili privremeno u logoru, tako je budući maršal Rokosovski završio u logoru. On je bio jedan od zagovornika mehaniziranog ratovanja zajedno sa Tuhačevskim svećom Trandafilom, ovi su bili likvidirani. Zašto je preživio? On je trebao potpisati priznanje koje nije potpisao. A onda kada je prvo kampanja u Poljskoj pokazala nespremnost, dakle, Crvene armije, a onda zimski rat, on je doslovno navrat na nos vraćen iz logora, dobio je zapovjedništvo, a u njegovu dosije napisano da je 3 godine bio na specijalnom partijskom zadatku o kojem ne smije ništa pričati. Konstantin Konstantinović Rokosovski kao dobrovoljac prijavio se u carsku vojsku kako bi se borio protiv austro-ugarske njemačke vojske u Prvom svjetskom ratu. Pridružio se boljševicima, sudjelovao u oktobarskoj revoluciji, a 1918. pridružio se tek stvorenoj Crvenoj armiji i 3 godine borio u građanskom ratu. U činu generala zatekle su ga Staljinove čistke i 3 godine bio zatvoren. Na mučenje koje je pretrpio kako bi se od njega izvuklo priznanje, podsjećalo ga je i 9 čeličnih zubi koji su mu bili ugrađeni kako bi se nadomjestili oni koje su mu izbili istražitelji NKVD-a. Početkom listopada Rokosovski je zapovjedao 16. armijom koja se borila u kataklizmičnoj bici oko Vjazme. 7. listopada 3. i 4. pancer grupa zatvorile su obruč oko Vjazme i u njemu je ostao zatočen veći dio 16. armije. Rokosovski se s malenim brojem vojnika odlučio probiti iz obruča. Na putu je naišao i na konjički odred NKVD-a. Po prvi puta mu je bilo drago da vidi te ljude. Na putu do izlaska iz obruča Rokosovski i njegov odred palili su i uništavali sve zalihe i opremu koju nisu mogli odnijeti. U jednom selu zastali su kako bi se odmorili. Što se tamo dogodilo, opisuje Chris Bellamy. U jednom selu ušli su u kuću kako bi dobili informacije o onome što se nalazi pred njima. Lokalno stanovništvo bilo je prestrašeno, ali toplo ih je primilo. Nakon što su od jednog dječaka i njegove majke saznali gdje se nalaze Nijemci, glas je došao iz kuta kuće. Što se događa, druže zapovjedniče? Bio je to starac sive brade, djed obitelji. Druže zapovjedniče, odlazite i ostavljate nas. Dali smo sve kako bismo pomogli Crvenoj armiji. Dali bi vam i košulju s leđa ako bi vam to pomoglo. Ja sam stari vojnik, borio sam se protiv Nijemaca i nismo im dali da uđu u Rusiju. Što sada vi radite?
Rokosovskom su te riječi bile poput pljuske. Starac je dva puta ranjen u Prvom svjetskom ratu i sada je bio vezan za krevet. U Prvom svjetskom ratu careva vojska bolje je prošla nego do tada crvena armija. Da sam zdrav, otišao bih i sam braniti Rusiju, rekao je starac, dok se naočiti 44-godišnji general s 9 čeličnih zuba, crvenim i zlatnim vrpcama na rukavu i po 3 zvijezde na svakom ovratniku sagnuo kako bi ostavio skromnu kuću i njezinu obitelj njihovoj sudbini. Rokosovski nikad nije zaboravio te riječi. Rokosovski će obnoviti 16. armiju i s njome sudjelovati u obrani Moskve. Godine 1944. dobit će čin maršala Sovjetskog saveza i na čelu Bjeloruskog fronta voditi crvenu armiju u napadu na Berlin. Svo to vrijeme on neće zaboraviti te dane listopada, kada se činilo da jedna katastrofa slijedi drugu. Ali činjenica je bila ta, dakle, crvena armija se strahovito uspjela nadoknaditi te gubitke. Činjenica je, to su bili neiskusni vojnici, ali to je bilo s jedne strane i kompenzirano gubicima koje je Wehrmacht dobio, tih skoro 200.000 vojnika koji nisu mogli tek tako nadoknaditi. I naravno, oni su se borili za domovinu. Jer Stalin, kad je pozvao na otpor, nije rekao za komunizam, nego za rodinu. Osim toga, ono što je još bilo važnije, to je bila prva odluka o velikom premještaju teške industrije iza Urala. 24. lipnja, dakle 2 dana nakon početka rata, formiran savjet za evakuaciju koji je koordinirao sav premještaj. Tako je, samo iz Moskve do listopada i studenog iza Urala premješteno 500 tvornica sa 210.000 radnika. Ukupno su sve do početka studenog premještene 1523 tvornice, od toga je 1360 tvornica bilo vojnog naoružanja, za što je prema ruskim izvorima trebalo 1,5 milijuna željezničkih vagona. Naravno, uhodavanje proizvodnje trajalo je 1942. godine, a s tim da je dio tvornica koje su bile oko Stalingrada tada bio uništen, ali nakon toga 1943. godine Crvena armija će konačno imati redovnu opskrbu i na oružanjem i streljivom, i to kvalitetnim odnosu na ono što su bili. I napokon, zadnja važna odluka bila je usvajanje politike spaljene zemlje, odnosno spaljivanje, sve se uništavalo na povlačenju. To je doslovno šokiralo njemačke planere, koji su očekivali da će toliko brzo zauzeti sve, da Sovjeti neće uspjeti, posebno Ukrajinu, ništa uništiti. Naprimjer, što se željeznice tiče, moralo je poslati se 2500 lokomotiva i 200.000 željezničkih vagona, umjesto da se koriste zarobljene sovjetske željeznice. Pored upornog otpora i sposobnosti da se nadoknade gubici, Crvena armija iznenadila je Wehrmacht i svojom opremom. Umjesto zaostale vojske, naišli su na protivnika koji je nekad imao i bolje oružje. Na jedno od njih, njemački vojnici prvi su puta naišli u srpnju 1941. godine. Tada su se prvi puta susreli sa višecijevnim bacačem raketa BM-13. Sovjeti su za njega imali nadimak Kaćuša, a njemački vojnici nazvali su ga Staljinove orgulje. To je oružje ispaljivalo 320 raketa kalibra 132 mm u baraži dugoj 10 sekundi. David Stahel donosi svjedočenje njemačkog vojnika koji je prošao ratovanje Poljskoj i Francuskoj, a kasnije u Italiji, koji je opisao napad Kaćuša kao najstrašnije i najšokantnije iskustvo koje je ikada imao. Maršal Andrej Jeremenko ovako je opisao trenutak kada je prvi put Crvena armija u bici za Smolensk upotrijebila Kaćuše. Bilo je to kod mjesta Rudnja. Poslije podne 15. srpnja zemlja se zatresla od neuobičajenih eksplozija mlaza mina. Poput kometa s crvenim repovima, te su mine letjele kroz zrak. Učinak tih simultanih eksplozija bio je strašan. Njemci su u panici bježali, čak su i naše trupe, koje zbog sigurnosnih razloga nisu bile upozorene da će to novo oružje biti upotrijebljeno, bježale s bojišnice. Kaćuše nisu bile jedino iznenađenje. Njemačke jedinice posebno iznenadila pojava tenka T-34. David Stahel ovako opisuje njegovu pojavu u borbama kod Smolenska. Kada je došao sljedeći sovjetski juriš, njega su vodili sovjetski tenkovi T-34, koje je SS divizija Das Reich prvi put tada susrela. Tijekom tog napada SS-ovci su na svoj užas otkrili da su njihovi protutenkovski topovi od 3,7 i 5 cm posve beskorisni.
T-34 mogao se jedino uništiti kada bi se probio iza njemačkih crta obrane, tada bi ga se zapalilo molotovljevim koktelima. Ili u jednom slučaju kad se na njega popelo i onda na trup izlio cijeli kanistar benzina i zapalilo ga. To je bio i KV-1 i KV-2, koji su bili zbilja skoro nemoguće uništiti s prijeda, dakle ovo prednja oklopna ploča Glacis, što su Njemci bili šokirani kad njihovi Panzerkampfwagen 4 jednostavno nisu ih mogli probiti. S druge strane, tu je taj bio problem da je napravljen napad u trenutku prenaoružavanja Crvene armije. Da su gomile postrojbi još uvijek imale stare tenkove i neiskusne postaje, posebno serije BT, a ovaj manji broj tenkova zbog toga su Njemci, iako su imali inferiornije tenkove, ovaj manji broj kvalitetni, mogli su ipak okružiti i uništiti, posebno KV-1 i KV-2 mogli su se de facto uništiti samo da se udari s boka ili sa straga i da se tamo gađa. Zabilježen slučaj je da je jedan KV-1 gore, grupa Armija Sjever, držao cijeli dan, cjelokupnu diviziju blokiranu zato što nije bilo komunikacija, morali su ići preko jednog i na kraju su morali dovesti duge ove 88 mm protuavionske topove da ga likvidiraju. Ali problem je bio taj, premalo ih je bilo, proizvodnja se nije uhodala, posebno zato što su i čistke uhvatile i konstrukcijske biroje koje su cijeli likvidirane, recimo biro koji je napravio tank BT, koji osim što je imao slabi oklop, zapravo da je imao malo bolji oklop, mogao itekako biti i dalje korišten, bio je likvidiran. Cijeli niz konstruktora borbenih zrakoplova, dobro, nisu bili likvidirani, su otišli malo u Sibiru, dakle su također vrlo brzo vraćeni da rade. Činjenica je bila ta, Crvena armija imala cijeli niz oružanih sustava koji su međutim tek bili u uvođenju, nisu ni riješene one, kako se kaže, početni problemi i sada odjednom je došao ovaj kaos rata i zbog toga ta prednost se nije mogla iskoristiti u 41. a ni još u potpunosti 42. godine. Listopada 1941. godine stavka vrhovnog zapovjedništva, na čijem je čelu bio Stalin, imenovala je generala Georgija Konstantinovića Žukova za zapovjednika obrane Moskve. Sljedećeg dana stavka je objavila zapovjed 813, koja je objavila da je Moskva u opsadnom stanju. To je bilo posebno stanje koje se moglo proglasiti za strateški važne gradove pored bojišta s ciljem najveće mobilizacije resursa potrebnih za obranu. Moskva je bila prvi grad u kojem je nakon početka rata sa nacističkom Njemačkom objavljeno opsadno stanje. Moskva se spremala za napad Wehrmachta. O tome kako je Crvena armija dočekala taj napad govorimo sljedećeg četvrtka. Slušali ste emisiju Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Miroslav Šeb. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio 2020. godina. Yeah.
Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Peti je studenog 1941. godine. Na postaju Moskovske podzemne željeznice, koja nosi ime po pjesniku Vladimiru Majakovskom, stigao je tajnosti general Pavel Artemijev, zapovjednik Moskovskog vojnog okruga. U njegovoj pratnji bilo je nekoliko generala i političkih funkcionara. Kada su došli u postaju Majakovskog, vlakovi podzemne željeznice više se tamo nisu smjeli zaustavljati. Od sutra, 6. studenog, na postaju neće smjeti doći nitko tko nije imao posebne propusnice koje je izdao NKVD, Narodni komesarijat za unutrašnje poslove. Artemijev i njegova pratnja pregledali su radove na toj postaji, koja je, osim što je slovila za najljepšu, bila i najdublja pod zemljom od svih postaja Moskovske podzemne željeznice. Na jednoj strani postaje uzdizala se pozornica, dopremljena iz Boljšoj teatra. Iza nje postavljena je bista Vladimira Iljiča Lenjina. Posvuda je bilo cvijeće, iz kazališta na trgu Majakovski donesene su stolice. Glavni ton majstor Radio Moskve Šamšin postavljao ozvučenje i trudio se riješiti problem grozne akustike. Tri najbolja pjevača Boljšoj teatra, Kozlovski, Rajzen i Barsova, koji su bili odvedeni na sigurna mjesta daleko od Moskve, dobili su poziv da se hitno vrate. U Moskvu su letjeli zrakoplovima koji su imali pratnju lovaca. Nitko im nije rekao zašto se vraćaju. Zašto je general Artemijev došao na postaju Majakovski? Roderick Braithwaite u knjizi Moskva 41. Gradi njegovi ljudi u ratu piše. Njemački zarobljenici, zarobljeni tijekom listopada, rekli su da će pobjednički Wehrmacht 7. studenoga na dan oktobarske revolucije na Crvenom trgu održati paradu. Hitler je tako rekao. Stalin se također pitao kako da se obilježi obljetnica. U normalne godine vijeće grada Moskve organiziralo bi 6. studenoga službeni sastanak i sljedeći dan održala bi se vojna parada na Crvenom trgu i defile radnika i seljaka. Stalin je pitao generala Artemijeva i zapovjednika zračne obrane može li se parada održati kao i obično. Generali su bili zaprepašteni i izrekli su niz primjedbi. Njemci bi mogli bombardirati paradu. Ona bi onako bila siromašna. Tenkovi i topovi bili su na fronti i bilo bi moguće okupiti samo jedan kontingent pješaštva. Stalin ih je ukorio. Zar ne razumiju golemi politički značaj parade u ovom ključnom trenutku? Generali su popustili. Stalin je pitao generala Georgija Žukova što misli o održavanju parade na dan oktobarske revolucije. Nedavno postavljeni zapovjednik Zapadne fronte, koja je trebala obraniti Moskvu, rekao je da ne vidi velikih zapreka za održavanje parade. Njemačke trupe pretrpjele su u listopadu teške gubitke i treba im vremena za pregrupiranje. Treba samo ojačati zračnu obranu Moskve dovođenjem dodatnih lovačkih zrakoplova. Stalin je sada bio uvjeren da treba održati paradu i dao je nalog Artemijevu da odredi trupe za nju. Kada je Artemijev predao popis trupa, sve u svemu 28.000 vojnika i pripadnika NKVD-a, pitao je kada parada treba početi. Stalin je odgovorio, pobrini se da točno vrijeme ne zna nitko do zadnje minute. Nemoj ni meni reći sve dok ne završi svečanost od 6. studenog.
Staljin je odredio i da se svečanost od 6. studenog održi na postaji Majakovski. Članovi Moskovskog gradskog vijeća i gradskog partijskog komiteta dobili su nalog da se jave na određeno mjesto gdje su ukrcani u autobuse. Kada su dopremljeni u postaju, kapute, šešire i šubare odložili su u vagone podzemne željeznice koji su pretvoreni u garderobu. Pored njih drugi su vagoni pretvoreni u improvizirani bife sa čajem i sendvičima. U jednom od vagona bio je Juri Levitan, glasoviti spiker Radio Moskve, koji se pripremao za izravni prijenos. U drugim vagonima bili su pozvani pjevači. Iza tribine bili su poredani vojnici. O tome što se treba dogoditi govorio je samo golemi natpis postavljen na stanici. Slava 24. obljetnici Oktobarske revolucije. Roderick Braithwaite piše. U 7 sati posebni je vlak došao na drugu platformu. Vrata su se vrlo tiho otvorila. Prva osoba koja je kroz njih izašla bio je Staljin. Nakon njega slijedili su članovi politbiroa, vlade i moskovskih gradskih vlasti. Pljesak je potrajao skoro 10 minuta. Kako je domaćin svečanosti bilo Moskovsko gradsko vijeće, otvorio ju je Praonjin. Onda je dao riječ Staljinu. U tom trenutku osmatrači su izvijestili da se neprijateljski zrakoplovi približavaju Moskvi. Protuzrakoplovni topovi otvorili su vatru. Lovci su uzbunjeni, ali pukovnik Lapirov donio je riskantnu odluku da ne oglasi zračnu uzbunu, jer bi to značilo prekid prijenosa uživo svečanosti. Otklonio je sva pitanja koja su stizala iz postaje Majakovski. Sve je odgovorio je mirno. Publika u postaji sjedila je u potpunoj tišini, dok je Staljin govorio jednostavno, promišljeno i s gruzijskim naglaskom. Govorio je svojom uobičajenom, neumoljivom logikom, grubom, snažnom, koje je bilo teško odoljeti. Staljin je govor počeo lažima. Tvrdio je da je Crvena armija od 22. lipnja 1941. imala gubitke od 350.000 mrtvih, 378.000 nestalih i oko milijun ranjenih. Veći dio okupljenih znao je da je Crvena armija izgubila puno više vojnika. Nakon laži o gubicima, Staljin je promijenio temu. Roderick Braithwaite piše. Počeo je analizirati, dovoljno objektivno, zašto je njemački blitzkrieg osuđen na konačan poraz u Rusiji. Godine 1940. Francuzi su ostali bez volje za borbu zbog unutarnjeg raspada svog sistema. Njemci su vjerovali da su slične sile raspada na dijelu u Sovjetskom savezu. Pretpostavili su da će početni porazi Crvene armije dovesti do kolapsa sovjetskog morala i nesloge između naroda Sovjetskog saveza. Njemci su, nastavio je Staljin, uvelike precijenili svoju jakost i podcijenili jakost Crvene armije. Crvena armija nije imala iskustvo u bici iskusnog Wehrmachta. Njemci su imali prednosti iznenađenja i nadmoću modernim tenkovima i zrakoplovima, ali kako su napredovali u dubinu Rusije, njihove linije komunikacije postajale su sve dulje i sve ranjivije na napade sovjetskih partizana. Staljin je nastavio da Njemačka nije računala s time da će se zapadne demokracije udružiti sa Sovjetskim savezom. Te se demokracije možda ne bore, ali će sa Sovjetskim savezom proizvesti više od Njemačke i na kraju ju slomiti. Sovjetski savez i zapadne demokracije vode pravednu borbu, oslobodilački rat protiv imperijalne sile koja je pod jaram stavila većinu Europe. Staljin je govor završio riječima. Naš cilj je pravedan, neprijatelj će biti pobjeđen, pobjeda će biti naša. Okupljeni na postaji Majakovski pljeskali su dok ih ruke nisu počele boljeti. Nakon svečanosti na postaji Majakovski, general Artemijev obavijestio je Staljina da je sve spremno za paradu koja će se održati 7. studenog u 8 sati. Staljin je generalu odgovorio da se parada ne smije prekidati čak i u slučaju njemačkog zračnog napada. Dok se ovo događalo, trupe povučene s fronte vježbale su na svoje zaprepaštenje, vožnju u poretku i stupanje. Roderick Braithwaite piše. Mladi tenkovski poručnik Pavel Gudz i njegovi sudrugovi imali su manje mogućnosti za vježbu. Nakon njihovog teškog iskustva u Ukrajini preživjeli i iz njegove jedinice prebačeni su vlakom u logor za vježbanje kod Moskve, gdje su dobili nove tenkove i nešto potpuno neiskusnih novih posada. Nije im rečeno da će sudjelovati u paradi sve do večeri 6. studenog. Pod svjetlom mjesečine Gudz je odmah provezao satniju tenkova i kamion natovaren gorivom i uljem kroz prazne noćne ulice Moskve.
Ostavio je jedan tenk u pričuvi pored središnjeg telegrafskog ureda u ulici Gorki, a ostala četiri dovezao je do početnih položaja na rubu Crvenog trga. On i njegovi časnici prošetali su se Crvenim trgom kako bi dobili ideju s čime će se suočiti. Lenjinov mauzolej još je bio prekriven kamuflažnom ceradom. U 2 ujutro 8. studenog general Sinilov, zapovjednik obrane Moskve, dao je zapovjed da se sve trupe određene za paradu spreme za nju. Neispavani vojnici krenuli su prema Crvenom trgu. Bilo je hladno, pred zoru počeo je padati snijeg. U 5 minuta prije 8 sati na Lenjinov mauzolej stigao je Staljin u pratnji članova politbirova komunističke partije. Staljin je pokazao na sivo nebo iz kojeg je padao snijeg i rekao članovima politbiroa: "Boljševici su sretni. Bog je na njihovoj strani." Maršal Buđoni na bijelom konju i general Artemijev na konju koji je imao samo jedno oko izvršili su smotru okupljenih trupa. Trupe su pozdravile s glasnim ura. Nakon toga Staljin je održao još jedan govor koji je kao i onaj na postaji Majakovski prenošen na radiju. Govor je bio kraći od onog s postaje Majakovski i završio je riječima: "Smrt njemačkim okupatorima." Na to su vojnici i mornari odgovorili sa još jednim ura. I onda je počela parada. Roderick Braithwaite piše: da bi se održala parada, Staljin je s Moskovske obrambene crte povukao ekvivalent 2 divizije samo mjesec dana nakon što su Nijemci probili u njoj rupu od 300 milja. Bilo je to jedinstveno, možda i ludo kockanje, ali za razliku od drugog Staljinova kockanja u 1941. ili 1942. ovo se itekako isplatilo. Civili i vojnici obodreni su njegovim pouzdanjem i hrabrošću. Parada je bila izuzetno moćan simbol prkosa i za mnoge sovjetske građane to je bila moralna prekretnica. Parada za 24. obljetnicu Oktobarske revolucije bila je sjajna propagandna akcija, ali propaganda nije sama mogla donijeti pobjedu. 16. listopada zapovjednik njemačke grupe Armija Centar, feldmaršal Fedor von Bock, potpisao je zapovjed za početak operacije Tajfun, čiji je cilj trebalo biti zauzimanje Moskve i slom Crvene armije kao borbene sile. Bock je okupio 3 njemačke armije, 3 pancer grupe, sve u svemu 78 divizija. S druge strane, 3 sovjetske fronte s 96 divizija okupljeno je za obranu Moskve. 30. listopada 1941. godine pokrenula se grupa Armija Centar. Počela je kataklizmička bitka za Moskvu. Prva bitka prekretnica Drugog svjetskog rata, govori docent dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti. Dakle, to je sada grupa Armija Centar i jednostavno odlučeno da se razbiju obrana kod Vjazme i Brijanska. Pazite, Sovjeti su ipak koristili i priliku da naprave obrambene linije između Brijanska i Vjazme, a onda zatim u slučaju da je to bilo probijeno, onda je bilo predviđeno daljnja glavna obrambena linija dolje kod Možajska. Dakle, to su zapadni prilazi Moskvi koja je trebala, dakle, biti 3 red obrambena reda. Međutim, ona nikad zapravo nije se stigla napraviti kako treba, jer su jednostavno Brijansk, dakle, i Vjazma su zapravo jako brzo pali. Dakle, Brijansk, to je druga njemačka armija, je vrlo brzo probila, već 3. listopada zauzima Orel i ide komunikacijom Orel-Tula, 6. listopada pada Karačev, a onda istog dana pada i Brijansk. Znači, praktično u manje od tjedan dana tu je razbijena, dakle, sovjetska obrana. Vjazma je isto u ovom prvom naletu zauzeta već 7. listopada. Međutim, 6. na 7. listopada pada prvi snijeg i dolazi do Rasputice. Blato do koljena, putevi su pretvoreni, što sam rekao, nema asfaltiranih puteva. Dakle, ovi zemljani putevi doslovno su postali blatne kupke, a sovjetska strana je to iskoristila i 6. listopada pokrenula cijeli niz protunapada, a posebno oko Tule. I to je zapravo bio najveći problem, jer operacija Tajfun planirala je, dakle, dvostruka klješta obuhvata oko Moskve. Na sjeveru, dakle, trebalo je ići prema Klinu i to je 3. i 4. pancer skupina su trebale brzo napredovati, a na jugu 2. pancer skupina trebale zauzeti Tulu i nakon toga isto krenuti brzo prema Moskvi. Obje skupine su napredovali sjevera i s juga, trebali su zaobići Moskvu i spojiti se.
Njemački napad na Sovjetski savez počeo u ljeto 1941. kada su putovi i ceste bili čvrsti i pogodni za napredovanje kako njemačkih motoriziranih kolona, tako i pješaka koji su ih pokušali slijediti. Dolaskom jeseni ti čvrsti putevi pretvarali bi se u more blata. Početkom rujna u bitkama kod Jelnje, jugoistočno od Smolenska, Wehrmacht se po prvi puta susreo s morem blata. Na cestama stvarale su se jame, neke duboke i metar i pol do dva, u koje su upadala vozila i ljudi. Putovi i ceste bili su prekriveni blatom dubokim od 50 do 75 centimetara. U to blato vozila ne bi samo upala do osovine, već je i dio karoserije nestao u blatu, što je izvlačenje činilo skoro nemogućim. David Stahel u knjizi Bitka za Moskvu donosi priču Leona de Grela, Belgijanca koji se dobrovoljno javio u SS. Prelazak pojasa blata bio je vražija muka. Svaki metar blata bio je prepreka, iscrpljujući napor i patnja. Padali smo u rupe od blata, bacali svoje oružje, onda ga grabili. Voda je rasla do pojasa. Rupe su bile tako opasne da smo se morali povezivati u skupine po tri kako bismo jedan drugoga brzo izvukli ako bi netko od nas upao. Tako se na stotine tisuća vojnika borilo poput ljudi žaba uzduž 3000 milja duge fronte blata i mulja. Blato je uništavalo naš duh. Naši najslabiji bi se lomili iscrpljeni. Tijekom te faze borbe jedan od naših je pao u glib. Njegova glava bila je raznesena. S hrabrošću pri kraju pucao si je u usta iz puške. Blato se samo pogoršalo kada je početkom studenog počeo padati snijeg. Ali onda su došle temperature ispod nule i to se blato počelo stvrdnjavati. Ponovno je tlo bilo dovoljno tvrdo za pokret tenkova i motornih vozila. Takvi uvjeti nisu dugo potrajali. Wehrmacht, iscrpljen upornom borbom s Crvenom armijom, dodatno je iscrpljivalo vrijeme na istočnoj fronti. David Stahel piše. Čak i prije nego što je došla olujna fronta, iscrpljenost bokovih snaga bila je povećana zimskim uvjetima, koji su dodatno smekšali grupu Armija Centar i pojačali jad bitke. Također je to uvjerilo mnoge njemačke vojnike da su same vremenske prilike neka vrsta prokletstva stranih osvajača. Leon de Grel je napisao, stara ruska zemlja gažena od stranaca koristila je svoje drevno oružje, branila se i svetila. Wolfgang Paul, koji je služio u 18. pancer diviziji, zabilježio je. Ljeto nas je odvelo u istočne ravnice. Jesen nas je zadržala tamo sa svojim nepopustljivim i nezaboravnim blatom, a zima nas je ponovno htjela od tamo izbaciti. Bilo je to kao da smo nabasali u svijet koji nikada nećemo razumjeti. Činilo se da je sve hladno, negostoljubivo i okrenuto protiv nas. To je ono što mnogi podcjenjuju činjenicu da je koncept blitzkriega. To nije ni doktrina, niti neka strategija, nego jednostavno taktički koncept koji je primijenjen u zapadnoj Europi. Vidite, bitka za Francusku, prije toga za nizozemsku, invazija Danske, Belgije. To su zapravo relativno male udaljenosti gdje su oni bili od logističkih baza udaljeni samo 200 km. I to je postojala mreža i prohodnih puteva i željeznice. Jednostavno, tu se ti tehnički nedostaci nisu niti primijetili, a s druge strane vladala je taj veliki optimizam da će biti taj munjeviti napredak i jednostavno to se nije planiralo. Posebno zato što su svi mislili da će kampanja trajati 8 do 10 tjedana i da će zapravo, tako general Halder je rekao, da će cijela kampanja u kampanji 80 do 100 njemačkih divizija može lako pobijediti 50 do 75 dobrih sovjetskih divizija i onda potaracati onaj ostatak slabijih. Jednostavno, niko nije mislio da će toliko dugo trajati kampanja i ne da će se odvijati zimi. Istina, već su tada u jesen počele pripreme za ovu zimsku opremu i posebno odjeću vojnicima, ali ona baš zbog toga što nisu riješen problem logistike i nije se očekivalo da će ipak doći do toga, nije bila isporučena, iako su postojali savjeti da se nakon onih prvih uspjeha u listopadu operacije Tajfun, kad se vidjelo da stvari neće ići tako, zapravo u 11. mjesecu stane, reorganiziraju snage i sačeka do proljeća. To je odbačeno jer je bilo to ubjeđenje, Crvena armija je na izdisaju, još jedan udarac, pa još jedan i ona je gotova. Nisu samo general Blato i general Zima držali Wehrmacht podalje od Moskve.
U tom blatu i snijegu jednako su se morali boriti vojnici Crvene armije. Oružana sila Sovjetskog saveza trpjela je velike gubitke, ali njezin je otpor bio sve jači. Pored volje za otporom, Crvena armija pokazala je nešto što planeri njemačkog napada nisu očekivali. Njezina oprema i način borbe bili su bolji od Wehrmachtovih. Roderick Braithwaite piše. Rusi su na kraju izvukli pouke iz debakla u Finjskoj. Svježe trupe koje su počele stizati imale su krznene kapute, bijele kamuflažne plašteve, krznene ili podstavljene jakne i tople pustene čizme. Cijeli bataljuni uvježbani su za borbu na skijama. I njihova je oprema također bila nadmoćna. Njihovi tenkovi imali su široke gusjenice koje su nosile njihovu težinu čak i u dubokom snijegu. Njihovo automatsko oružje bilo je jednostavno i koristilo je mazivo koje se nije smrzavalo čak i na velikoj hladnoći. Čak i njihovi čupavi poniji bolje su podnosili zimu nego konji koje su Nijemci sa sobom doveli. I dok je na sjeveru zapravo, iako se napredovalo sada sporije i uz velike gubitke, ipak se napredovalo, Tula je se pokazala kao jednostavno vrag koji se nije uspio razbiti. Iako je bilo u početku doslovno, kad je 30. listopada, kad su njemačke snage došle pred Tulu, doslovno prvo su odbijene i onda je u zadnji trenutak je poslano pojačanje, dakle 32. tenkovska brigada sa 5 KV-1, 7 T-34 i 22 T-60, streljačka bojna s 960 ljudi, koja je onda idući dan uspjeli su te snage odbiti čak 6 njemačkih napada. A posebno kada 31. listopada počinju dolaziti dodatne snage koje su se povlačile, a 5. studenog dolaze su Urala 413. streljačka divizija. I Tula nikad nije pala, niti se uspjelo ju okružiti i zapravo tu je njemački plan pukao, jer iako se na sjeveru napredovalo, Tula se pokazala pretvrdim zidom. Istovremeno, bitke kod Možajska i Kalinina, 13. listopada pada Kalinin, obrambena linija oko Kalinina, dan kasnije sam Kalinin, Možajski je također zauzet i to izaziva paniku u Moskvi, kada je Stalin zapovjedio, dakle, makar djelomičnu evakuaciju. Međutim, sada su jednostavno se pokazalo loše vrijeme, intenzivne borbe, niz protunapada Crvene armije koji su iscrpili njemačke snage i tako je krajem listopada njemačko napredovanje je zaustavljeno dole od Tule, pa tu do sredine Narofominsk, sjever do Klina. Jednostavno u tom trenutku Njemci su morali stati. Od početka Barbarosa Wehrmacht je uspio u nekoliko operacija okružiti i zarobiti golemi broj vojnika Crvene armije. 10. srpnja kod Minska i Bjalistoka predalo se oko 320.000 crvenoarmejaca. 6. kolovoza kod Smolenska predalo se njih još 310.000. 3 dana kasnije kod Umana Wehrmacht je zarobio 103.000 sovjetskih vojnika. 20. kolovoza kod Gomela još je njih 84.000 palo u njemačko zarobljeništvo. Uslijedile su još veće brojke zarobljenih. 16. rujna kod Kijeva zarobljeno je 665.000 vojnika Crvene armije. 11. listopada kod Azova predalo se 107.000 crvenoarmejaca. U operacijama kod Vjazme i Brjanska Wehrmacht je zarobio još 663.000 vojnika Crvene armije. Bile su to goleme brojke. Prema većini tih vojnika Wehrmacht je postupao na najgori mogući način. Oni koji će preživjeti prve mjesece nakon zarobljavanja postaće robovska radna snaga Rajha. Svi ti golemi gubici, kojima treba pridodati milijune poginulih i ranjenih, nisu ipak doveli do kolapsa Crvene armije i Sovjetskog saveza. Stalin, ili kako su ga nazivali Hazjajin ili Gazda, nije se poput Hitlera odlučio petljati u vođenje armija i korpusa. Suočen s ozbiljnom situacijom na ratištu, on je postupio drugačije. Gazda je napravio dobru odluku da je nakon početnih poraza jednostavno pozvao Žukova da organizira obranu Moskve, koje je jasno uvidio i prijetnju, posebno na sjeveru gdje Crvena armija nije imala skoro nikakve pričuve i on je izravno usmjeravao cjelokupnu obranu Moskve i posebno cijeli niz protunapada. Dobro, Sovjetima je pomogla tada i činjenica da su loše vremenske prilike i dosta omele djelovanje Luftwaffe koja je u tom trenutku imala zračnu nadmoć. Međutim, upravo je Žukov, kad je preuzeo stvari, bez obzira koliko je vidio koliko je očajna situacija, vidio da je trebalo i povući dio snaga, ojačati linije, ali ono što je bilo ključno je bilo to kada je došla informacija iz Japana.
A to je dakle Richard Zorge, dakle sovjetski špijun u njemačkom veleposlanstvu, je dao onu informaciju da će jednostavno Japan neće napasti Sovjetski savez. I to je omogućilo sada da se iz Sibira prebaci prvo 18 divizija 1700 tenkova, koje u bitkama u listopadu još se nisu toliko angažirale i studenom, ali one će biti ključne kada budu došle za sovjetski protuudar u prosincu. Richard Zorge rođen je 4. listopada 1895. u Baku u Azerbejdžanu. Njegov otac, rudarski inženjer zaposlen u naftnoj tvrtci, bio je Njemac, a majka mu je bila Ruskinja. Kada je Zorge bio dječak, obitelj se odselila u Njemačku. Nakon službe u njemačkoj vojsci u Prvom svjetskom ratu, Zorge je na sveučilištu u Hamburgu doktorirao političke znanosti. Godine 1919. učlanio se u komunističku partiju Njemačke, a 5 godina kasnije otputovao je u Moskvu, gdje je počeo raditi za Kominternu ili komunističku internacionalu. Kominterna ga je poslala u Kinu, gdje je organizirao špijunski krug, a tada je Zorge počeo izgrađivati svoju reputaciju sposobnog novinara i nacističkog simpatizera. Godine 1933. postao je član nacističke stranke, a Kominterna ga je onda poslala u Japan, gdje je postao politički savjetnik njemačkog veleposlanika u Japanu, generala Eugena Ota. S tog je mjesta Zorge počeo slati u Moskvu prvorazredne obavještajne podatke. Problem je bio u tome što mu tamo nisu vjerovali. 15. svibnja 1941. Zorge je javio u Moskvu da će u lipnju početi napad Njemačke na Sovjetski savez. Stalin nije vjerovao u to. Roderick Braithwaite piše. Kada su Timošenko i Žukov predstavili svoje dokaze njemačkih planova, Stalin im ih je bacio u lice. Zorge, sovjetski špijun u Tokiju, udostojio se izvijestiti nas da će Njemac napasti 22. lipnja. Sugerirate li vi, Stalin je prezrivo upitao, da i njemu trebam vjerovati? Zorgeu nisu vjerovali. Za jedne on je bio mogući dvostruki špijun, za druge samo jedan od špijuna koji su slali alarmantne izvještaje. Owen Matthews u knjizi Besprijekoran špijun donosi ovo mišljenje Vjačeslava Molotova, jednog od najbližih Stalinovih suradnika. Mislim da se nismo mogli osloniti na naše obavještene podatke, prisjetio se Molotov. Morate ih slušati, ali također trebate provjeriti njihovu informaciju. Obavješteni agenti mogu vas gurnuti u tako opasan položaj da se iz njega nikada ne možete izvući. Provokatori su bili bezbrojni, zato ne možete vjerovati obavještenim podacima bez stalnog i skrupuloznog provjeravanja i ponovnog provjeravanja. Kada sam bio predsjednik Vijeća narodnih komesara, provodio sam pola dana čitajući takve obavještajne izvještaje. Samo im je nedostajao datum napada. I da smo vjerovali tim izvještajima, rat bi počeo puno ranije. Molotov je kao ministar vanjskih poslova sklopio s Joachimom von Ribbentropom, ministrom vanjskih poslova Njemačke, sporazum o nenapadanju. Njemu je bilo u interesu da pokaže da se Njemačka ne sprema za napad na Sovjetski savez. Međutim, kada je 22. lipnja počela operacija Barbarossa, postalo je jasno da su Zorgeovi obavještajni podaci sjajni. Njegova dojava da Japan neće napasti Sovjetski savez omogućila je dopremanje jedinica s Dalekog istoka na frontu kod Moskve. U listopadu 1941. japanske vlasti su ga uhitile i zbog špijunaže osudile na smrt. Kazna je izvršena 1944. a posmrtno je Zorge dobio odlikovanje heroja Sovjetskog saveza. Njegovi obavještajni podaci omogućili su jačanje obrane Moskve. To je bio cijeli niz bitaka na sjeveru i jugu. Dakle, posebno njemačka ofenziva je 15. studenog nastavljena sa ciljem, dakle, onog zaobilaženja Moskve i spajanja iza Moskve. Da, kao što sam rekao, klin je zauzet, ali jednostavno Njemci više nisu imali dovoljno snaga. Tako, 4. pancer armije 3. prosinca dolazi do Krasnaje Poljane, koja je bila samo od Kremlja 20 km udaljena, a još 24. studenog, kad je pao klin, 4 dana poslije toga, pancer armije kod Dimitrova zbija na kanal Moskva-Volga, koji je bio udaljen od Kremljina samo 35 km. I tu je sad Žukov koncentrirao svoje snage, jer je znao da je to zadnja ona na sjeveru, dakle, zapreka koja se mora držati. I zapravo bio je uspješan. Dakle, došli su toliko blizu i nisu uspjeli. Na jugu je svaki dalji pokušaj zauzimanja Tule propao.
Jednostavno tamo više nije bilo dovoljno snaga i obrana se dovoljno učvrstila. I zadnji pokušaj bio je dakle 1. prosinca u blizini Narofominska, dakle izravno direktni napad prema Moskvi, kada je je razbijena dan prije toga 33. sovjetska armija. Dakle, kod Kubinke sovjetska 5. armija zaustavila je njemački prodor i time je zapravo, što se Njemaca tiče, bitka za Moskvu bila gotova. Gubici Sovjeta su bili užasni. Oni će imati ukupno preko milijun vojnika, dakle, u bitci za Moskvu, ali oni će to moći nadoknaditi. Njemci su imali negdje oko 179.000 vojnika, međutim, ta nadoknada će se pokazati problematičnom. Jednostavno, sada se javlja mogućnost sovjetske protuofenzive. Na dan 1. prosinca 1941. grupa Armija Centar imala je 1.708.000 vojnika. Bila je to snaga na papiru. Ta nekad najjača od tri grupe armija koje su krenule u napad na Sovjetski savez, sada je tek bila sjena nekadašnje moći. Doduše, njezine trupe došle su blizu Moskvi. Nakon rata preživjeli njemački vojnici govorit će o tome da su iz daljine vidjeli zlatne kupole crkava u Kremlju, da su došli do zadnje postaje moskovske tramvajske mreže, da su iz kante za smeće izvedili hrpu voznih karata na kojima je ćiriličnim slovima pisala riječ Moskva itd. Istina je bila drugačija. David Stahel piše. Većina vojnika koji su napadali prema Moskvi bili su znatno dalje od najudaljenije moskovske tramvajske ili autobusne postaje. Najbliže naselje u njemačkim rukama bila je Krasnaja Poljana, koja je bila udaljena nekih 32 km od Moskve i samo malena skupina lako naoružanih vojnika došla je Moskvi bliže od toga. Gustav Šrodek, dočasnik u Šeleovoj 11. pancer diviziji, izjavio je: "Bili smo blizu ruskom glavnom gradu, vidio sam prometni znak Moskva 18,5 km. Drugi su tvrdili da su vidjeli Moskvu kroz dobar dalekozor, ali jedan je topnik zabilježio: "Iako smo mogli vidjeti grad na horizontu, nismo ispaljivali granate na Moskvu, bila je predaleko." Dok je grupa Armija Centar teško napredovala prema Moskvi, njezini obavještajci, kao i obavještajci u vojnoj obavještajnoj službi, propustili su primijetiti golema pojačanja koje su dolazila Crvenoj armiji iz dalekog istoka. Načelnik odjela vojne obavještajne službe za istok bio je pukovnik Eberhard Kinzel, pruski stožerni časnik koji nije prošao ni temeljno školovanje za obavještajca. Nije imao nikakvo znanje o Sovjetskom savezu i naravno nije govorio ruski. Obavještajne procjene njegovog odjela bile su pogrešne i uoči početka operacije Barbarossa. Takve su bile i nakon početka te operacije. Sve do 22. studenog Kinzel je odbijao mogućnost da će Crvena armija dopremiti nova pojačanja u okolicu Moskve. Što je dopremljeno s dalekog istoka, dopremljeno je, tvrdio je Kinzel. Sve to proturječilo izvještajima izviđača koji su obavještavali o dolasku na tisuće vagona prepunih trupa i opreme u blizinu Moskve. 5. prosinca 1941. godine Crvena armija krenuće u protunapad sa silinom koja je za njemačku vojsku bila zaprepašćujuća. Sada sovjetska protuofenziva počinje 5. prosinca. To nije bio opći napad, to će tek uslijediti u siječnju. Međutim, sad je trebalo jednostavno odbaciti Njemce s prilaza Moskvi i to je bio cijeli cilj. Žukov je, s obzirom da bio je svjestan da su njemačke snage iscrpljene, ali bio je svjestan stanja u kojem se nalaze njegove postrojbe, jednostavno odlučio je koncentrirati napade na nekoliko kritičnih točaka da dobije onu lokalnu nadmoć i time razbije njemačke snage, a posebno napadima duž kanala Moskva-Volga, gdje su 6. prosinca već probijene njemačke linije, dužina proboja je bila 17 km, da bi idući dan povećana na 35 km, koje Njemci jednostavno više nisu mogli zakrpati i tada Žukov angažira rezervu, tri armije južno od Klina, sa ciljem da se okruži 3. pancer armija i dijelovi 4. pancer armije. Međutim, činjenica je bila ta da iako su ovi napadi onesposobili njemačku obranu i probili dakle njemačke crte, ideja o dakle okruživanju njemačkih armija bila je ipak preambiciozna. Crvena armija jednostavno nije bila sposobna za to. Istina, Njemci su se počeli dakle povlačiti prema rijeci Istra. Klin je oslobođen 15. prosinca, a onda 24. prosinca daljnim napredovanjem je potpuno odbačena mogućnost okruživanja Moskve. Prema tome, bitka je bila završena, ali sovjetske snage bile su preslabe da bi spriječile povlačenje
inače Njemaca, jednostavno sada je trebalo konsolidirati obrambenu liniju. Jer su njemački zapovjednici bili su svjesni činjenice da su njihove postrojbe previše razvučene i iscrpljene, ali to nije dopustio Hitler. Na dan 1. prosinca borbena snaga Crvene armije brojala je 4.196.000 vojnika, 32.194 topa, 1.984 tenka i 3.688 zrakoplova. Nasuprot toga Wehrmacht je imao 36.000 topova, 1.453 tenka i 2.465 zrakoplova. Na takozvanoj zapadnoj osovini, u žargonu stavke vrhovnog zapovjedništva, to je bio pravac prema Moskvi, Crvena armija imala je 718.800 vojnika, 7.985 topova i 720 tenkova. Wehrmacht je prema Moskvi imao 801.000 vojnika, 14.000 topova, 1.000 tenkova i 615 zrakoplova. Tri sovjetske fronte, Kalinjinska, Zapadna i Jugozapadna, pod zapovjedništvom generala Konjeva, Žukova i Timošenka, raspoređene prema grupi Armija Centar, nisu bile nadmoćne njemačkim snagama, ali te su trupe bile u puno boljem stanju od njemačkih. U 3 ujutro, u petak 5. prosinca, na temperaturama između -25 do 30 stupnjeva Celzijusa, sovjetske trupe su napale. Vojnici Kalinjinske fronte napali su preko smrznute rijeke Volge. Pod napadom Crvene armije našli su se dijelovi Wehrmachta koji su prije samo nekoliko tjedana predvodili napad prema Moskvi i činili se nepobjedivima, poput recimo Panzer grupe kojom je zapovjedao general Heinz Guderian. Te nekad nepobjedive trupe sada su se ponašale poput jedinica Crvene armije kada su se one povlačile pred snažnim napadom. David Stahel u knjizi Povlačenje iz Moskve piše. Njemački inženjeri počeli su uništavati oružje i vozila koja nisu mogla biti evakuirana u pozadinu. Nevjerojatno je koliko smo toga uništili, pisao je kući 7. prosinca Fritz Hübner. U topničke cijevi ubacivane su ručne granate, u tenkove se postavljalo naboje od 3 kg i onda ih se detoniralo. Kamionima su ili bušene rupe u motorima ili se u njih stavljalo ručne granate. Bio je to opasan i vrlo depresivan posao, zaključio je Hübner. Količina opreme uništene u prvim danima povlačenja bila je nevjerojatna. 14. motorizirana pješadijska divizija generala Heinricha Voscha izvijestila je da je između 6. i 8. prosinca uništila 2 tenka, 6 protutenkovskih topova, 8 oklopnih izviđačkih vozila, 17 traktora, 73 automobila, 99 motocikala i 123 kamiona. Funkova 7. pancer divizija dala je manje precizne informacije za isto razdoblje, ali i ona je zabilježila da je uništeno 10 topova i veliki broj kamiona. Njezina pancer pukovnija imala je samo 15 operativnih tenkova. Izvještaj je završavao riječima, moraju se očekivati daljnji materijalni gubici. Činjenica je bila da su Njemci dobili jedan težak udar, ali to nije značilo da je Wehrmacht, da posebna grupa Armija Centar, uništena. To će tek biti urađeno u ljeto 1944. Dakle, operacije Bagration. Stalinom srcu iz sovjetskih zapovjednika grupa Armija Centar imala posebno mjesto. Ali to će tek tada moći uništiti. Tu se sad pokazala kvaliteta njemačkog vojnika koji se usprkos nepovoljnim prilikama i posebno činjenici te užasne hladnoće jer su temperature bile ovisno o sovjetskim i njemačkim izvještajima od -30 pa čak do -50 stupnjeva te zime. To je do tog trenutka bila najhladnija zima u 20. stoljeću. Jednostavno pokazalo se činjenica da su one bile uvježbane i čak i kad su se povlačile. S druge strane vrijeme se poboljšalo i Luftwaffe je mogla ponovno pružiti zračnu potporu, što je bilo izuzetno važno sada, a posebno kasnije za vrijeme one opće sovjetske protuofenzive. Međutim, ova luda Hitlerova zapovjed da se mora držati zemljište na svaki način, iako je protiv toga bio i dakle general zapovjednik grupe Armije Centar von Bock, koji je tražio prvo zahtjev od povlačenja Hitlera, zatim i general Halder su tražili da se to dogodi i onda su čak sami poduzeli neke mjere, Hitler je to spriječio. Dakle, čini je bila da je sad i Guderian smijenjen zbog toga. Naravno da nisu mogli tu držati te položaje, ali da se krenulo ranije u povlačenje i organiziranije njemačke ubice bi bili ipak manje. Ipak usprkos i tome Crvena armija je bila ipak preslaba da napravi ono što je Žukov želio, da dijelove grupe Armije Centar okruži i potpuno uništi.
Udar Crvene armije u prosincu 1941. teško je pogodio Wehrmacht. Nekad nadmoćna vojska sada je bila u povlačenju. Zapovjednici nekad moćnih skupina divizija, poput generala Georga Heinza Reinharta, zapovjednika 3. pancer grupe, sada su živjeli u uvjetima za koji su bili uvjereni da ih nikada neće doživjeti. David Stahel u knjizi Povlačenje iz Moskve donosi pismo koje je sredinom prosinca Reinhard poslao svojoj supruzi. Ja i 10 stožernih časnika živimo u jednoj prljavoj, zbog pećnice čađom ispunjenoj sobi, s nekoliko svijeća. Gladni smo i žedni jer se naše vozilo za hranu izgubilo i brinemo se iz sata u sat, bez vijesti ili s informacijama koje se izmjenjuju od dobrih do ozbiljnih. Spavamo koliko se može spavati sa stalnim dolascima i odlascima, telefonima, prometom ispod prozora i napetosti koja lomi živce, i sve tako do sljedećeg jutra kada bez pranja, doručka i tome slično krećemo prema novom stožeru. Situacija među vojnicima bila je naravno gora. Oni su se bojali zaspati ili prestati kretati da se ne bi stvorile ozebline na rukama i nogama. Kada bi njemački vojnici našli zaklon, često su ležali jedni na drugima. Svega je nedostajalo. Kanistri benzina i dizel goriva mijenjali su se za cigarete ili hranu. Za njemačku vojsku još su bili opasniji slučajevi potpunog rasula. David Stahel piše. Puno zabrinjavajući bili su prizori oskudice ili besciljnosti među nekim vojnicima koji su proizlazili iz sloma zapovjednog lanca i kontrole. Gerhard Linke napisao je 17. prosinca tijekom povlačenja. Prizori koje smo ugledali bili su nevjerojatni. Vojnici u stanju potpune zapuštenosti lutaju uokolo poput skitnica. General oklopnih trupa Ferdinand Schall, zapovjednik u Reinhardtovu 56. pancer korpusu, vjerovao je da izmiče kontrola nad situacijom. Disciplina je počela popuštati, sve više vojnika je išlo prema zapadu bez oružja, vodeći tele na užetu, vukući za sobom sanjke s krumpirima. Samo su teturali prema zapadu, a da im nitko nije zapovjedao. Na večer 5. siječnja 1942. godine stavka se okupila s ciljem pokretanja opće ofanzive na istočnom frontu. Ofanziva koja je počela 5. prosinca trebala je odbaciti njemačke trupe od Moskve. To je i uspjela. Sada je stavka planirala opći napad na njemačke trupe na istočnoj fronti. Do tog će napada i doći u siječnju 1942. i on će još dalje odbaciti njemačke trupe. Ali taj će napad Žukov u svojim memoarima nazvati Pirovom pobjedom. Pa zato što je Žukov bio dobro svjestan, dakle, stanja u kojem se nalazila Crvena armija. I zapravo i Žukov i Stavka, dakle, vrhovno zapovjedništvo Crvene armije, bili su jednostavno protiv toga da se nastavi dalja ofenziva, pošto su sada odbačene njemačke snage od Moskve, spriječena je mogućnost zauzimanja Moskve i trebalo je, dakle, odmoriti Crvenu armiju za proljetno djelovanje. Međutim, ponesen uspjehom, Stalin jednostavno 7. siječnja donio odluku o poduzimanju opće ofenzive na cjelokupnom frontu, od Leningrada do Rostova. Naravno, Žukov se mogao tome protiviti, ali on je morao to poduzeti. Iako je Žukov otvoreno rekao da će time sovjetske snage se suviše raspršiti, a glavnina snaga koja je morala izvesti protuudar već su bile iscrpljene i naravno napredovanje prema zapadu će produžiti, dakle, logističke linije. Tada sovjetska logistika nije bila sređena, ona će biti sređena kasnije, krajem 42. početkom 43. godine, i naravno rašće opasnost od Luftwaffe. Međutim, ideja je bila da, zapravo to je ona ideja uništenja kompletne grupe Armija Centar. Na sjeveru je trebalo deblokirati Leningrad, dakle okruživanje njemačke 18. armije. Taj pokušaj je jednostavno neslavno propao jer zapovjednik Wolfovskog fronta, general Meretsko, prerano krenuo u napad sa nedovoljnim slabo obučenim snagama koje čak nije ni dovoljno koncentrirao radi postizanja uspjeha. I nakon određenog napredovanja u dubini skoro 70 km, njemački protuudar jednostavno odsjekao sovjetske snage koje su ostale okružene i predali se u lipnju 42. godine. I to je priča koja se zapravo ponavljala na ostatku fronta kada su sovjetske snage bile preambiciozne. Recimo, ovaj pokušaj napredovanja prema Vjazmi i kasnije prema Rževu koji je trebao uništiti kompletnu grupu Armiju Centar, gdje su čak angažirane i zračno-desantne sovjetske jedinice, pri čome su desantirane ne stotine, nego tisuće vojnika. Na kraju
Iako je Možajsk bio zauzet, Ržev nije bio zauzet, a većina ovih snaga koje su bile angažirane, čak spuštanje cjelokupnog 4. zračnog desantnog korpusa Crvene armije, 10.000 ljudi kod Vjazme, jednostavno umjesto masovnog desanta, koji bi možda i dao neke uspjehe, zbog nedostatka transportnih aviona, te su skupine dakle ubacivane po dijelovima i između 27. siječnja i 1. veljače izgubljeno je iznenađenje. Njemci su vidjeli što dolazi, uspjeli su angažirati snage, Luftwaffe izvela cijeli niz napada po sovjetskim aerodromima gdje su nalazili transportni avioni i time još dodatno usložila operaciju i na kraju došlo je do toga da je većina tih snaga je bila ili okružena, likvidirana, dio se je uspio vratiti i jedino ono što kažem na jugu, zbog prenapregnutosti njemačkih linija, kod Rostova je postignut određeni uspjeh, ali i to je ipak bio, to nije bilo ono što je Stalin očekivao. Sovjetska protuofanziva iz prosinca 1941. te siječnja i veljače 1942. skupo je koštala Crvenu armiju. U prosincu Crvena armija imala je 552.000 gubitaka, u siječnju 558.000 i u veljači 528.000. Sve u svemu, ta tri mjeseca Crvena armija izgubila je 1.638.000 vojnika. Njemačka vojska u tim mjesecima od 26. studenog 1941. do 28. veljače 1942. imala 262.524 mrtva, ranjena, nestala ili zarobljena vojnika. Crvena armija je u tim ofanzivama imala 6 puta veće gubitke od Wehrmachta. Zbog tih brojki Žukov je pobjedu iz zime 1941. na 1942. nazvao Pirovom. Ali ona je ipak bila pobjeda. Do tada nepobjedivi Wehrmacht zaustavljen je nadomak Moskve i natjeran na povlačenje. Njegovi gubici bili su tako veliki da nikada više neće moći krenuti u opći napad na istočnoj fronti. Odnos snaga na tom ratištu počeo se mijenjati u korist Crvene armije. 17. studenog 1941. Helmut James von Moltke, potomak Helmuta von Moltkea, načelnika generalštaba koji je vodio prusku vojsku u pobjedu u ratovima koji su doveli do ujedinjenja Njemačke, i pripadnik Abvera, obavještajne službe, zapisao je ove riječi u pismu supruzi. Nitko ne zna kakve će biti posljedice, ni kada će one nastupiti. Ali jedna stvar je sigurna, konjenici apokalipse početnici su prema onome što je pred nama, govori docent dr. Robert Parić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Početkom ožujka bilo je jasno da je sovjetska dakle, ofenziva zaustavljena. Postignuti uspjeh. Dakle, obrambene linije pomaknuti su od 100 pa i do 250 km od onoga pred vrhunac njemačkog napredovanja, ali recimo Harkov nije zauzet. Njemačke snage Wehrmachtu, dakle, naneseni su teški gubici, ali nije slomljena njegova moć i zapravo strateška inicijativa još uvijek je ostala na strani Njemaca. Dakle, slomom njemačke ofenzive kod Moskve je zapravo slomljena mogućnost da dođe do totalnog poraza Sovjetskog saveza. I to je bilo njemačkoj strani sada jasno. Dakle, sada je cilj bio zapravo prisiliti Staljina na separatni mir i cjelokupna njemačka djelovanja 1942. godine bila su usmjerena prema tome. Za početak, više nije bilo moguće napraviti tako ambiciozno djelovanje na 3 strateška pravca sa 3 armijske grupe. Iskreno čemu, to nije uspjela napraviti ni Crvena armija 1944. godine, koja nije imala, bez obzira što se revitalizirala za to snage. Kad pogledate operaciju Bagration, ona je tek bila početna operacija, a ako uspije, ona će pokrenuti cijeli niz strateških napadnih operacija. Njemci 42. godine više nisu imali snaga za ponoviti Barbarosu i stoga su angažirali snage na jugu radi zauzimanja Kavkaza. Jer da je Kavkaz bio zauzet naftna polja, Stalin bi bio prisiljen tražiti separatni mir, pošto 85% proizvodnje nafte sovjetske dolazilo odande. Prema tome, značaj bitke kod Moskve bio je taj da je ona isključila mogućnost totalne kapitulacije poraza Sovjetskog saveza, ali to je bilo još daleko od toga da je Wehrmacht u Rusiji poražen. I to će tek trebati Stalingrad, a onda ova nepromišljena ofenziva kod Kurska, da konačno bude slomljen, Wehrmacht slomljen i da sovjetska strana poslije Kurska preuzme stratešku inicijativu. Slo
Slušali ste emisiju Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimila Katarina Račić. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio, 2020. godina. Oh.